Teşekkür ediyorum. Biz Diyanet İşleri Başkanlığı olarak mi kao predsjedništvo vjerskih poslova Republike Turske odnosno Diyanet i Ured savjetnika za vjerska pitanja u ambasadi Republike Turske u Sarajevu već dvije godine imamo odličnu saradnju i već dvije godine ta saradnja se obavlja preko koncerta pred Ramazanskom koncerta sa Međusobnom islamske zajednice Sarajevo. Sarajevo Büyükelçiliği din hizmetleri müşavirliği olarak özellikle burada mi kao ured savjetnika za vjerska pitanja u ambasadi Republike Turske imamo odličnu saradnju sa islamskom zajednicom, dakle rijasetom u Sarajevu. Imamo tu saradnju na raznim poljima, kao što je vjersko, kao što je obrazovanje i na svim drugim mogućim poljima. Vršimo tu saradnju. I naravno, želim ovog puta istaći da sam počastovan i da mi je vrlo drago što imamo odličnu saradnju sa islamskom zajednicom, odnosno rijasetom u Sarajevu. Aynı zamanda biz Türkiye'de ovi hafizi koji su došli, oni su došli ispred predsjedništva vjerskih poslova preko ureda savjetnika za vjerske poslove Republike Turske. Također, ta obostrana saradnja vrši se i u realizaciji da ovdje imami Međusa islamske zajednice Sarajevo odu u, dakle, u Republiku Tursku na poziv predsjedništva vjerskih poslova putem ureda savjetnika za vjerska pitanja. Bundan dolayı da son derece naravno ja sam veoma sretan i veoma zadovoljan na ovoj obostranoj saradnji. Naravno ova saradnja svakako će biti nastavljena i ona će biti uspješno realizirana kroz naše, dakle, poslovne relacije. Thank you.
Ramazanu, to nema nikakve sumnje, vjernici pronalaze jednu novu, do tada ja bih rekao nepoznatu snagu u sebi, zbog toga što post inspiriše vjernike na jednu vrstu odricanja, jednu vrstu samokontrole koju vjernici ne mogu pronaći u sebi u ostalih 11 mjeseci. To je tako jer je Ramazan Božji dar, Božja milost i uputa koja djeluje, ja bih rekao, instinktivno na ljude. Ljudi čak i nisu svjesni mnogih tih pozitivnih odlika koje ih krase dok poste, dok čekaju sehur, dok čekaju iftar. Tek zapravo kad prođe Ramazan, kad uporedimo svoju duhovnu zrelost koju smo imali uz Ramazan i poslije Ramazana, vidimo da je to naprosto neuporedivo. Naravno, moja iskrena vjernička želja je da u Ramazanu pronađemo sve ono što ne uspijevamo pronaći u ostalim mjesecima, a to je jedna iskrena ljubav, međusobno poštovanje i prije svega želja da popravimo sebe i najbliže oko sebe na način da damo maksimum dobrote gradeći jedno konstruktivnije, pravednije društvo. Kada to kažem, onda mislim na jedan sindrom kojim smo nažalost izloženi, koji je vidljiv u svim porama našeg društva, a to je jedna ustrajna manifestacija kapricioznosti, inata, opstrukcija, nečega što nas kao društvo ne omogućava da krenemo naprijed, jer vjerujem da ni nikakva politička snaga i nikakvo društveno uređenje ne može donijeti boljitak u državi u kojoj praktično svaki pojedinac vuče na svoju stranu i pokazuje inat i kapric u stvarima koje su od općeg interesa. Ja očekujem da će nas Ramazan osvijestiti i da će onaj progresivniji dio ovog društva, mislim na vjernike, pronaći tu energiju konstruktivnosti, energiju dijaloga, želje i snage da se čini dobro za opću stvar, a ne samo za ličnu pojedinačnu korist. Sve ono što je čovjeku potrebno u životu, već mu je unaprijed definisano i kazano kako treba da radi. Isto kao što čovjek napravi recimo auto i on unaprijed napravi, dakle, uputstvo kako to treba sa njim funkcionisati, kao i kada se napravi lijek, postoji uputstvo kako, na koji način da ga koristi da ne bi zaglavio. Također, gospodar, zbog nevarnosti čovjeka, pošto je čovjek sklon da zaboravlja, svake godine ga podsjeća sa ovim mjesecom u kojem je jedinstvena prilika da istinski doživi suočenje sa sobom. Znate zbog čega? Samo zbog prisustva, osjećaja, razmišljanja bez dodira prokletog šejtana. Poznato je da inače šejtan se zatvara u ovom mjesecu, tako da nema inače njegovog dodira. Čim nema njegov dodir, onda je čovjek doista slobodan da rezonuje u punom smislu te riječi kako bi zaštitio sebe i one oko sebe. Ovo što nam se inače dešava u okruženju, čime mi obično nismo zadovoljni, to je samo rezultat da mi malo imamo želju da se suočimo sa sobom, da vidimo negativnosti koje su u nama. Niko od nas u biti ne želi da uznemiri bilo koga. To je dokaz da on stvarno želi da posti. On želi da posti. Dakle, želim da postim od svega onoga što može poremetiti psihu bilo kojeg čovjeka. Ali da realizira taj post, potreban mu je upravo ovaj mjesec, gdje će on za kratko vrijeme, dakle, učiniti, doći do tog stanja gdje će moći da se suoči bukvalno sa svojom originalnošću, pa da ima priliku da djeluje originalno u svakom stanju. A neoriginalni smo samo zato što nismo na izvoru. A do izvora je veoma teško doći. Samo onaj koji je na izvoru, doista, on ima priliku da bude originalan. A interesantno, saznao sam da i riječ original, čini mi se da je strana riječ, znači izvor, početak. Dakle, ako želimo da budemo originalni u životu, ne samo u Ramazanu,
nego uvijek, dakle u svakom trenutku moramo težiti da dođemo do izvora u kojem vri ljepota, milost, nur, blagost, jednostavnost, širina, fleksibilnost, u kojem jednostavno čovjek spreman da ima dijalog sa svakim, a bez dijaloga mi smo nepokretni, duhovni invalidi. Ja evo koristim priliku da svakom postavim pitanje prvo sebi, postiš li? Postiš li od svega onoga što remeti drugog? Evo, Gospodar iz velike milosti omogućava nam svake godine da dođemo do tog posta kako bi svako uživao. Onaj ko neće da posti, morat će da ispašta. Mislim da je to dovoljna poruka za mene i za svi vas.